Jedno tipično englesko popodne, mladi kraljević Artur krenuo u lov. Cedric, dodaj mi luk, brzo! Izvolite, gospodaru. Jesam ga, ravno u čelo! Bravo, gospodar, bravo! Ubivši jelena na posjedu Sir Geoffreya i Lady Miles, mladi kraljević Artur zapao u nevolje. Što si to učinio na mom posjedu? Morat ću te kaznit smrću. Nemoj, Geoffrey, pusti ga. Na nagovor svoje lady, Sir Geoffrey je odlučio pružiti priliku mladom Arturu. Poštedit ću ti život, ako mi za 2 tjedna doneseš odgovor što svaka žena voli najviše na svijetu. Mladi Artur pohitao u svoj dvorac tražeći odgovor. Jel znaš ti? Ne znam, a ti? Kako ne znaš, a ti znaš? Ne, a da ti znaš, a Bog mi ni ja. Niko ne zna. Ne znam, Niko ne zna. Odgovor je znala samo stara vještica. Bog, znaš ti? Naravno da znam, ali to će te koštati. Pa daj reci koliko, daj reci. Pa puno tražiš, ali reći ću ti. Ako mi narihtaš Lancelota. Mladi Artur nije želio prihvatiti vještičine uvjete i otišao je u uvjerenju da će morati izgubiti svoj život. Ali Lancelot je odlučio oženiti vješticu i time spasiti život svom prijatelju. A lipi, čaču, uzet ću je, čačuli. Lancelotovim pristankom Artur je dobio od vještice odgovor i krenuo put dvorca Sir Geoffreya Milesa. Stigavši tamo, ponudio je odgovor koji je bio točan. A odgovor je glasio da svaka žena, najviše od svega, želi biti samostalna u donošenju odluka. I tako je mladi Artur spasio vlastiti život. Da li došla je i prva bračna noć. Ajme, čačuli, kako ću s ovom rugobom na kraj izaći? Da, dragi, to sam ipak ja. Moraš birati. Želiš li me po noći kao lijepu djevu, a po danu kao vješticu, pa da ti se ljudi rugaju? Ili želiš da ti po danu svi zavide, a postelju dijeliš sa starom vješticom? Mudri Lancelot odlučio. Draga, neka bude kako ti kažeš. A čaču, čini ča hoćeš, čaču, čini. Pošto je Lancelot prepustio vještici odluku, ona ga je odlučila nagraditi i postala je lijepa zauvijek.